Upoznavanje sa aktuelnim stanjem, osnovnim podacima i prioritetnim projektima u općinama Cazin i Doboj Jug obilježili su današnje razgovore predstavnika dviju općina. S obzirom da smo znali da je Cazin jako inventivna općina, napredna općina, općina koja je jako puno uložila infrastrukturu i koja je imala veliki napredak u administraciji, tako da smo se opredijelili da dođemo u općinu Cazin, da je posjetimo, da ono što je nama interesantno, znači da dođemo do saznanja i da dobre prakse i dobra iskustva iz općine Cazin, koliko već sutra, prenesemo i u općinu Doboj Jug, s obzirom da je općina Doboj Jug relativno mlada općina, 13 godina postojanja, i da ima veliki deficit i velike potrebe za završetkom i izgradnju infrastrukturi, kao i administrativnim uređenjem općine. A općina Cazin, koja se svojim uspjesima nametnula kao vrijedan primjer u ostatku države, uvijek je spremna pomoći i drugima na putu razvoja i napretka, istaknuto je danas. Naravno, evo danas radi i posjeta delegacije i načelnika općine Doboj Jug, upravo s ciljem da budemo prilazili određene svoje iskustva kad su u pitanju međunarodni projekt i realizacija određenih projekata, da prenesemo na i da damo na raspolaganje predstavnicima ove općine. Naravno, ono što želim istaći da uvijek iz ovakve komunikacije, u stvari da je to uvijek i dobra prilika da i mi uvijek u drugi isto uzmemo određene, rekao bi, dobre prakse, jer uvijek neko ima i uvijek je situacija da u nekim segmentima ima uspješno završen posao koji možda mi nismo radili ili nismo bili u toku s tim segmentom, tako da je to u stvari, rekao bi, uvijek prilika za obostranu razmjenu. Ali svakako, evo, mene raduje činjenica što, i to je dobra situacija, da smo mi, kad je u pitanju naša općina, zaista ulaganjem u ljude, okupljanjem relevantnog tima ljudi, uspjeli u mnogim projektima, u mnogima smo zaista sudjelovali, nametan se kao relevantan partner, i završetkom tih projekata, naravno, da se taj glas, rekao bi, proširi, da se čuje kroz sve općine ili institucije u našoj državi, i naravno onda da to izaziva jednostavno jednu reakciju da su drugi zainteresirani da i mi podijelimo ta svoja iskustva sa njima. U nastavku je razgovarano o konkretnim projektima poput izgradnje kanalizacionog sistema i implementaciji sredstava iz ORIO projekta, koje je općina Cazin ostvarila među rijetkima. Delegacija općine Doboj Jug obišla je i administraciju općinske uprave u Cazinu.